Mislim da ne. Mislim da ne. Koliko god oni pokušavali sada, oni su zadnjih 8 godina pokazali kako politiku lijevo-liberalno vode. Znači, gdje imaju predstavnike SDSS-a u vlasti, znači stranke koja je proizašla iz SDS-a, koji je vodio rat i zločinac, Goran Hadžić, pokazuju da imaju neprincipijalne koalicije sa HNS-om, HSLS-om, podržali su Istanbulsku konvenciju, kao i SDP. Mislim da HDZ nema više vremena prodati ljudima maglu da ide u desno. Znači, to je po meni jedna čista interesna skupina koju ideologija kao ideologija uopće ne zanima, koja odlazi u Brisel po mišljenje i to mišljenje provodi ovdje. Znači, neće to ovaj put uspjeti. Hrvatski građani imaju svoj razum i vide što se u zadnjih 8 godina događalo.